Esselam aleikum i dobar dan. Sa vama na času bosanskog jezika koji se realizira putem Sandžak televizije, vaša nastavnica Enisa Kajević. Hoćete li da se malo zabavimo? Igre asocijacija su baš zabavne. Jeste li spremni da brzo razmišljate i dajete brze odgovore? Počnimo. Da otvorimo polje A1. Vi svi znate kako se igraju igre asocijacija. U polju A1 je riječ osjećanja. Može da vas asocira na više pojmova, ali hajde da otvorimo i polje A2. Osjećanja, ljubav. Sada je asocijacija za kolonu A jasnija, ali ipak da otvorimo i polje A3. Opisna. Sada ste se zbunili. Nemojte. Šta može da bude opisno? Šta može da iskazuje osjećanja? Šta može da iskazuje ljubav? Naravno, pjesma. Znači, rješenje kolone A je pjesma. Da otvorimo polje B1. Muzika. Polje B2. U polju B2 krije se riječ slikarstvo. Muzika, slikarstvo. Znam da znate odgovor, ali ipak ćemo otvoriti i polje B3. Vajarstvo. Muzika, slikarstvo, vajarstvo. Tačno tako. Rješenje kolone B jeste umjetnost. Pjesma, umjetnost. Ali ipak da riješimo i kolonu C. Polje C1 krije riječ gvozdena. C2, lijepa. Polje C3, vrata. Gvozdena, lijepa, vrata. Tačno tako. Rješenje kolone C je riječ. Lijepa riječ i gvozdena vrata otvara. Svi ste čuli za tu poslovicu. Imamo znači riječi pjesma, umjetnost, riječ. Pjesma, umjetnost, riječ, jasna asocijacija za književnost. Bravo! Da riješimo uspješno i drugu našu asocijaciju. Polje A1. Da vidimo šta se krije u polju A1. Oruđe. Asocira li vas to na nešto? Ne. Dobro, hajde onda da otvorimo i polje A2. Sredstvo. Oruđe, sredstvo. Sada je malo jasnije, ali ipak otvorit ćemo i polje A3. Violina. Oruđe, sredstvo, violina. U pravu ste. Rješenje kolone A je instrument. Šta li je rješenje konačno ove naše asocijacije? Hajde da otvorimo polje B1. Note. B2. Ključ. Note, ključ. Mislim da je jasna asocijacija, ali ipak ćemo otvoriti i polje B3. Umjetnost. Pa naravno, tako je. Rješenje kolone B jeste muzika. Šta li se krije u koloni C? Da provjerimo. Otvorit ćemo polje C1. Atina. Polje C2.
Antika. Atina, Antika. Znam da znate, blizu ste. Otvorit ćemo i polje C3. Orfej. Bravo. Rješenje kolone C jeste Grčka. Instrument, muzika, Grčka. Konačno rješenje ove naše asocijacije je lira. Pametne moje glavice, znam da ste shvatili da je tema današnjeg časa vezana za književnost. Ako ste se pitali zašto sam spomenula liru, ubrzo ćete shvatiti. Umjetničke moje duše, nadam se da volite umjetnost. Književnost je upravo jedna od najljepših. Književnost je vrsta umjetnosti čije je izražajno sredstvo riječ. Za iskazivanje misli, osjećanja, doživljaja i događaja, književnost se služi jezikom. Ponovit ćemo kratko o podjeli književnosti. Vi znate da smo prema obliku književnost podijelili na poeziju i prozu. Prema autoru, književnost se dijeli na narodnu ili usmenu i autorsku ili pisanu. Prema književnom rodu, književnost dijelimo na liriku, epiku i dramu. Danas govorimo o lirskoj poeziji. Liriku kao književni rod odlikuju osjećajnost, emocionalnost, subjektivnost, ritmičnost i muzikalnost. Lirika ili lirska poezija je zajednički naziv za pjesnička djela u kojima se na emotivno topao i saosjećajan način neposredno izražava čovjekov doživljaj života i svijeta, ali i samoga sebe u svijetu. Lirska poezija je najstarija pjesnička vrsta, nastala u isto vrijeme kada i čovjek. Kao zaseban književni rod, konstruisala se u staroj Grčkoj, u jeku grčke epske tradicije. Počela je nastajati u 7. stoljeću prije nove ere kao melos, da bi kasnije dobila ime lirika po instrumentu liri uz koji se pjevala. I u kasnijem razvoju nju prati sinkretičnost, sadejstvo riječi, melodije, zvuka i plesa. U srednjem vijeku trubadursku poeziju također prati instrumentalna muzika. Bliskost lirike i muzike ogleda se u samoj njenoj strukturi i organizaciji, u leksici, sintaksi i zvučanju. U toj bliskosti leži jedna od njenih bitnih odlika, a to je pjevljivost. U središtu lirskog interesovanja jeste čovjekov intimni svijet koji je bogat i raznovrstan i protivriječan. Ali lirika ne zapostavlja ni spoljašnji svijet, bilo kao autonomni tematski krug, bilo kao refleks ličnog i intimnog. Ona ima za predmet univerzalna i svevremena pitanja, htjenja, raspoloženja i osjećanja. Pjeva o ljubavi, smrti, prolaznosti, zavičaju, pravdi, istini, ljepoti, stvaranju. Uslijed tematskog bogatstva, ali i uslijed vrlo dugog historijskog razvoja, lirika se razvila u veliki broj vrsta i oblika. Lirska pjesma ima specifičnu strukturu i kompoziciju.
sa vrstama lirske poezije upoznaćete se postupno u toku školovanja. A danas ćemo govoriti o jednoj lijepoj pjesmi bošnjačkog književnika Kasima Derakovića, koja se zove Svijici. Da pročitamo pjesmu. Svijici. Zapale tiho fenjer od zlata u ljetne sutone plave i lete svijetli, dobri i mali iznad trave. I lete tako iznad šuma, iznad druma, u prozirnoj mjesečini svijetle kao suze meke i nestaju u daljini iznad voda rodne rijeke. I tako uvijek noći juna iskrijama svijetlim krase, a kada zora istočna dođe, tužni se gase. A sutra opet u suton plavi blistaće negdje u travi. Hajde da pročitamo pjesmu još jednom. Svijici. Zapale tiho fenjer od zlata u ljetne sutone plave i lete svijetli, dobri i mali, iznad trave. I lete tako iznad šuma, iznad druma, u prozirnoj mjesečini svijetle kao suze meke i nestaju u daljini iznad voda rodne rijeke. I tako uvijek noći juna iskrama svijetlim krase, a kada zora istočna dođe, tužni se gase. A sutra opet u suton plavi blistaće negdje u travi. Kako vam se dopala pjesma? Zaista je divna. Nadam se da si vama dopala kao i meni. Da se sada upoznamo sa pjesnikom. Kasim Deraković poznat je pjesnik za djecu. Rođen je u Doboju. Osnovnu i srednju školu završio je u rodnome gradu. Bio je pjesnik koji je volio svoj grad i koji je najčešće o njemu pisao. Najpoznatije njegovo djelo je Pisana riječ zavičaja. Hajde da odredimo temu ove pjesme. Naravno, tema pjesme su mala čudesna stvorenja, svijici. A šta znaš o svijicima? Tople junske noći nezamislive su bez ovih sićušnih stvorenja. Svijici na trbuščiću imaju jedan dio koji emituje zelenkastu trepćeću svjetlost. Tim svjetlucanjem svijici se sporazumijevaju. Hajde da pogledamo video zapis o tom prelijepom sićušnom biću. Čarobni su, zar ne? Kako su svijici predstavljeni u pjesmi? Pjesma počinje opisom tihog ljetnjeg predvečerja, letom malih dobrih svitaca iznad trave koji pale svoje fenjere od zlata i daju posebnu čarobnu notu ljepoti prirode kojom je pjesnik ushićen. Koje su sve slike prirode prisutne u pjesmi? Pogledajte
razmislite, obratite pažnju. Šta pjesnik slika? Pjesnik slika roj svitaca koji svijetle i lete. Travu okićenu svicima koja podsjeća na zvijezdano nebo. Drum, šumu i rodnu rijeku. Inspirisan zavičajem, pjesnik pjeva o neobičnim i tajanstvenim svicima koji se takmiče sa zvijezdama i svijetle čineći ljetnu večer čarobnom. To je idila koja je veoma stvarna, jako izgleda kao iz bajke. U čemu je simbolika svica? Svitac je simbol unutrašnje svjetlosti, ljepote, duhovnosti, ali i inspiracije, nade, novih ideja. U ovoj pjesmi simboliziraju i posebnu ljepotu prirode, ljudsku čežnju za novim vidicima, uzlet pjesničkog duha. Kakvu to svjetlost oni nose kroz noć? Razmislite. Svici kroz noć nose svjetlost koja inspiriše, nadahnjuje umjetnika da stvara. Oni svijetle u prozirnoj mjesečini kao suze neke. Nježni su i dragocjeni. Iskrama svjetlim krase noći juna. I u zoru tužni se gase, što govori da je život prolazan kao i ljepota. Ljepota je kao savršenstvo. Nešto za čime svi težimo. Ljepota je tajna koja nas opčinjava i privlači iznova. A mi, obični ljudi, kao da smo stvoreni da tragamo za ljepotom, za poljima malih, dobrih svitaca koji svijetle u tami i prkose mraku i svemu što je zlo i tamno. U čemu je veza između pjesnika i svitaca? Pjesnik i svitac, dva nježna, usamljena bića, sreću se negdje u poznoj ljetnoj večeri kada sunce zađe i dan potpuno nestane. Iako ih dijeli ogromno prostranstvo polja, rijeka, šuma, između njih postoji veza jer su srodne duše i jako su slični jedan drugome. Danju, kad s neba žarko vrelo sunce, nemilosrdno prži, zemlju i sve na njoj, nema ni pjesnika, ni svica. Obojica se negdje kriju čekajući da padne noć i da se spusti tama, da priroda bude obasjana mjesečovom svjetlošću i da sve bude čarobno. Neprihvaćeno od drugih, pomalo tajanstveni sklon sanjarenju, pjesnik voli svoju samoću i često je buda noću. Pjesnik noću stvara ljepotu, baš kao i svitac koji jedino noću može stvarati tu čarobnu, trepćuću svjetlost i tako divan i mali takmičiti se sa zvijezdama. Divljenje prirodi i zanesenost njome odvele su pjesnika u opčinjenost cijelim svijetom i on, opčinjen ljepotom, prati putovanje tih malih čudesnih bića u noći, objesjanoj prozračnom mjesečinom. Usamljeni u kasnoj ljetnoj noći, pjesnik i svici dijele svoju čaroliju stvaranja. Njihov susret prikazan u ljepoti svijeta koji nas okružuje je susret želja i snova, stvarnog i nestvarnog, nečeg što je lijepo, a daleko, i onog što je lijepo i tako nam blizu, a ponekad ga
nismo ni svjesni. Kakvu nam nadu daje pjesnik na kraju pjesme? Najveća ljepota koju svi posjedujemo je život. Od njega sve polazi. Često je podcijenjen, ali veoma poštovan. Život je jedina ljepota koja je vidljiva i dostižna, ali ne i dugovječna. Dugovječno je ono što ostaje za nama. Ljepota koju mi ostavljamo i prenosimo na druge. Ljepota inspiriše, širi se, svakim danom postaje veća i veličanstvenija, posebnija i vrijednija. Sada ćemo da uočimo stilske odlike pjesme. Pjesmu odlikuje niz stilskih figura, a jedna od njih je i simbol. Svitac je simbol unutrašnje svjetlosti, ljepote, duhovnosti, ali i inspiracije, nade, ideja. Imamo simbol noći. Noć je simbol usamljenosti, budnosti, traganja za inspiracijom. Da se prisjetimo šta je simbol. Simbol je stilska figura pomoću koje apstraktan pojam ili pojava postaju konkretni, tako što se zamjenjuju nekim materijalnim predmetom, tako da taj predmet dobije značenje. U pjesmi je prisutna i personifikacija. Obratite pažnju na prvi stih. Zapale tiho fenjere od zlata. Da se prisjetimo, šta je to personifikacija? Personifikacija je stilska figura u kojoj se neživim bićima daju osobine živih bića. Koje ste još stilske figure uočili u pjesmi? Tako je. Uočili smo epitete. Evo nekih od njih. Ljetne sutone plave. Svijetli. Dobri i mali. Prozirna mjesečina. Suze su mehke. Rijeka je rodna. Iskre su svijetle, zora istočna, suton plavi. Prisjetimo se, šta su to epiteti? Epiteti su pridjevi ili imenice koje se vežu uz imenicu i doprinose slikovitosti izraza. Hajde sada da odredimo strukturu ove lirske pjesme. Književni rod je lirika. Književna vrsta, opisna ili deskriptivna pjesma, ali i misaona. Motivi prisutni u pjesmi su svici, suton, junske tople noći, istočna zora, mehke suze. Pjesma ima više poruka. Ja sam izdvojila neke, a vaš zadatak je da tragate i da pronađete i formulišete još poruka koje nam ova lijepa pjesma donosi. Pročitat ću vam poruke koje sam ja izdvojila. Ljepotu na zemlji može da doživi punim srcem svake noći samo pjesnik. Ljepota je svuda oko nas, u nama i u prirodi koja nas okružuje. A sada ćemo se upoznati sa pojmom opisna pjesma. Šta je to? Opisna pjesma je lirska pjesma u kojoj je izražena pjesnikova ljubav prema prirodi i pojavama u njoj. Te pjesme zovu se i deskriptivne ili pejzažne pjesme. Opise prirode ili prirodnih pojava nalazimo i u drugim vrstama umjetničkih lirskih pjesama. U nekim opisnim pjesmama pjesnici poistovjećuju svoje osjećanja sa prirodom. Ljepota je u pisanoj riječi.
Zato vas molim da čitate i da volite poeziju. Dragi petaci, vidimo se na sljedećem času bosanskog jezika. Ostajte mi dobri, vrijedni, zdravi i pametni kao i do sada.